Veliki prorok Ivančić, neće Hrvatska stradati. Probudi se narode i spoznaj tko si. Vjerujte u dobro. Vjerovati znači očekivati dobro. Ne očekujte zlo. Ne bojte se zla. Neće biti zlo. Čim očekuješ zlo, ti više ne vjeruješ Bogu i Bog ti ne može pomoći. Ali ako očekuješ dobro, tad si otvoren Bogu i više ti nitko ne može ništa. Da se ne znam što događa, ne može, jer s tobom je Bog. Stavi u svoju svijest sigurnost. Ja sam kršten, ja sam spašen, ja sam Božje dijete. Pa ne može otac dopustiti da mu dijete strada. Neće Hrvatska stradati. Uzmimo ponovno krunicu i nosimo je blizu. Kad god si u prilici, moli. Rekao izvanrednom proročkom govoru Tomislav Ivančić. Znajmo se pokajati u svakom pogledu. Pokajati i oprostiti drugima. Tako da znaš, ako dođe zadnji dan, ja sam spreman. Dođe li sada smrt, ja sam spreman poći. Gledaj u Isusa. Neka te njegova snaga obuzme. Isus ti daje duh snage protiv zla, protiv mržnje. Snage da praštaš ljudima. Praštaš onima u vladi ili raznim društvenim grupacijama. Praštaš i razlikuješ zlo od čovjeka. Čovjeka ljubiš, a zlo mrziš. Počni čitati Sveto pismo. Đavo će te kušati. Tu se odlučuje kome pripadaš. Bogu ili svijetu. To je prostor odluke. Ne mrmljaj. Kad ti mrmljaš, kad te zadesi bolest, nevolja, siromaštvo, nepravda, kad obitelji krene nizbrdo, kad te vlast razočara, zagledamo se ono loše i počnemo mrmljati. A mrmljati znači reći da mi ni Bog ne može ili ne želi pomoći. To znači postati ateist. To znači reći da Bog ne vodi ljudsku povijest, nego netko drugi i da se ne isplati vjerovati. Potrebno imati ispravnu vjeru. To znači da se ni jedan detalj mog života ne događa bez Boga. Bog pušta čovjeka da izgladni, da luta i onda ga pita, što sada? Zamisli situaciju da te ljudi krivo osude, da si u zatvoru, da izgubiš sve. Bi li rekao kao i Jobova žena, prokuni tog Boga i umri. Bog je egzistencijalna stvarnost. I treba znati u najtežim situacijama gledati preko problema i vidjeti dobro. To je vjera. Vjera je gledanje preko zida. Gledaš tamo gdje će Bog sve urediti. Mrmljamo i onda se čudimo kad ne dobijemo ono što molimo. Kad nam ne ide, tada počnemo jače moliti, jer hoćemo nadoknaditi molitvom našu slabu vjeru. Ali da vjerujemo, bili bi sigurni, Bog će djelovati. Kao mali dječak na brodu, koji je siguran, iako je oluja, jer je njegov tata kormilar broda. Molitva bez vjere ne vrijedi. Vjera čini čudesa, ne molitva. Isus ne kaže, molitva te tvoja spasila, ozdravila, nego vjera te tvoja spasila. Moli, ali u tu molitvu dodaj vjeru, jer molitva s vjerom čini čuda. Bog te pita, vjeruješ li da ja to mogu učiniti? Vjerovati znači ostaviti sve što imaš, svu svoju sigurnost i ovisiti samo o Bogu i njegove riječi. Tad se čudesa događaju, kad prestaneš mrmljati i ovisiš samo o Bogu. Tad nema više drugog interesa nego samo Bog. Mi najčešće imamo alternativu. Molimo Boga, a ako ne upali, onda imamo druga sredstva i putove. Zašto je u prvim stoljećima bilo puno mučenika? Ne samo zato što su carevi bili zločesti, nego što su kršćani napuštali ovaj poganski, đavolski svijet. Radi išli u smrt, nego živjeti poganski mentalitet. Satana je knez ovoga svijeta
I ako se ne odrećeš takvog svijeta, ne možeš u Boži svijet. Zavarani smo pa se opravdavamo. Moram ja nešto imati, ne mogu mimo drugih. Moram imati sve što i drugi. Moram gledati televiziju. Nemam ja što dati siromašnima. Ne mogu postiti jer trebam raditi. I što Bogu znači što ću ja popiti, pojesti petkom i tako dalje. Sotonsko opravdanje. A život s Bogom je nešto drugo. To je ulazak u slobodu, u Božju milinu. Živiš da ugodiš Bogu, a ne sebi i svijetu. Naučili smo sjediti i uživati, govoriti Isusu, daj ovo, Isuse, daj ono. Moli se Duhu Svetom. Duh Sveti je osoba koja te promatra. I moli te da mu dopustiš, da uđe u svaku stanicu tog tijela. Da počneš drugačije misliti, drugačije govoriti, drugačije se ponašati. Pitate, želiš li da preko tebe ozdravljam ljude? Danas nam je potrebno više nego ikada Duha Svetoga. Tebe je odabrao da se obratiš, ostavi sve grešno i dobi strostruko. Kad Sin Čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Hoće li naći nekoga tko se oslanja samo na Isusa? Rekao je profesor Ivančić.